Ne, okej. Okay. Odlično. Može. Znači vi o vašim poslovima, malo broj radnika, zahtjevni, kako ste bili? Vezano za stari zatvor. Tako, ba i za stari zatvor i općenito, za obnove kojima sudjelujete u zgradu. A o starom zatvoru je Kruno manje više rekao sve, neću ja ponavljati. Sve je bilo isto, sudjelovali smo skupno na tom projektu. Gradilišta koja imamo trenutno otvorena i koja otvaramo su sva ovdje na području grada ili u bližoj okolici. Značajan projekt koji ćemo krenuti 1.12. je energetska obnova zgrade HZMO-a u Bjelovaru. To je vrijednost nekih 1,5 milijuna eura bez PDV-a. Imamo još pred ugovaranjem nekoliko manjih projekata u vrijednosti od 300.000 eura i izlazimo na još nekoliko natječaja koji su izašli nedavno. Što se tiče broja radnika, imamo trenutno 21 zaposlene, ako se ne vjerujem, mislim da 21. Kao što je Igor rekao, prije 5 godina smo imali 15 zaposlenih ljudi. Rastemo svakako, rastemo i broj ljudi, rastemo i broj prometu, rastemo i po znanju. I mislim da smo i prepoznati u gradu Bjelovaru od kad smo postali. To je bilo 37,5 godina i to je to. Super. Hvala. To je to, a? Kristina. Mislim da znala da ima toliko operativa. Šta idemo obilaziti, ne? Da. Udernička klasa, sva. Evo ga. Dobro, super. Hvala ti. Je, bitno da se zgrada vidi. Gdje si? Gdje to? Znaš šta sam stavio? Kako se odmene od tebe zgrada vidi? Mogu si malo da se ova zgrada vidi, a ne ova vidi, znaš. Koliko imate pratitelja na Fejsu? Oko 4000. Nemam puno, zašto? Nemam prijatelja. Prijatelja, ne znam kada se to kaže. Još malo pa ćete početi zarađivati koliko ih imate. 960. Ma nije. Na čekanju, dajte ih uključite. Sve više čekanje. Da se cijela zgrada vidi, ovo ne ovo tvoje. Da stiga ti. Ti su gupinu. A to su sve. Odi ponovo. Odi ponovo za ovo. Da se ona zgrada vidi. Thank you.